tvoje carstvo, sila i slava, Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvijek i u sve vjekove, vjekova. Blagoslovi ovaj hljeb i ovo vino duhom tvojim svetim, jer si svet svagda sada i uvijek i u sve vjekove vjekova. Amin. Isuse Hriste Bože naš, blagoslovi ovaj hljeb i ovo vino duhom tvojim svetim, jer si svet svagda sada i uvijek i u sve vjekove vjekova. Bože naš, blagoslovi ovaj hljeb i ovo vino duhom tvojim svetim, jer si svet svagda sada i uvijek i u sve vjekove vjekova. Andri, svih koji su zaposleni ovdje i kodali, u ime Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i sve vekove vekova. Amin. Sjati mučenici, Naših Joakima i Jane i svih sveti da nas spase i pomiluje kao blag i milostivi Bog koji voli čovjeka. Vašoj tuci, domu
Domu kulture, da vi proslavljate svetoga Jovana i svetoga Hrustelja. Neka blagoslov gospodin siđe na sve vas koji ste zaposleni ovde, da se ga podari da mi svojima ljuba, razumijevanje, napredak u poslu. Ja bih sada, samo sekunda jedna, ja bih sada se zahvalio gospodinu Aleksandru Šaroviću, koji je ovogodišnji kolačar, u to ime neka mu je sretno Bogom i blagosloveno, a za iduću godinu neuvjenjivi vijenac slave preuzima gospođa Žanina Grgov. Pa molio bih vas ovako da je predamo ovaj vijenac slave, prelivajte se tri puta.